Iako danas slavimo postignuća žena u društvu, ekonomiji i politici, ali postignuća žena u porodicama, nažalost još uvijek postoje društva ili pojedinci koje žene smatraju manje vrijednima, a i u mnogim razvijenim zemljama jednako žena i muškaraca tek je mrtvo slovo na papiru. U kakvom okruženju žene u našoj zemlji dočekuje ovaj praznik, govorim u nastavku. Naša gošća je doktorica Branka Antić-Štauber, predsjednica Udruženja Snaga žene. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo prije svega da vam i ovako čestitam 8. mart, Dan žena, da. Hvala također i srdačne čestitke i za sve žene, naše slušateljice Tuzlanske televizije, a naravno i šire gdje se čujemo i vidimo. A vidimo se dobro. Danas evo na sve strane vidimo cvijeće, muškarci i daruju svojim suprugama, kćerkama, kolegicama, neki su dobili skuplje poklone, jeli? Ali moramo da podsjetimo da iako sve žene vole primati poklone, ovaj dan se ne obilježava. Zbog toga ovo je dan kada slavimo borbu žena za ravnopravnost na svim poljima. Kakva je zapravo situacija? Je li prevladalo ovo kupovanje i darivanje ili smo zaboravili za šta se zapravo bori? Pa dobro ste rekli, svako voli primiti lijep poklon i uživati u tome. Ja moram sad jednu malu refleksiju na sinošnje veče, negdje oko 10 sati sam se vraćala kroz Tuzlu. Grad je bio tako živ, pun je ovih malih štandova sa cvijećem, okićeni su balonima koji su letjeli iznad. Vrlo lijepo je bilo vidjeti grad u jednom takvom okruženju i pomisla sam, jao, baš je divno, jer smo evo, kroz ovaj međunarodni praznik obezbijedili da građani Tuzle uživaju u lijepom ambijentu. Međutim, mislim da zaista ovaj dan, pored evo, tog lijepog što nam se događa, treba da obilježi i borbu žena za njihova prava. Ja ću uvijek to komentarsati i reći da mi nekako nije prirodno da mi žene kao ljudska bića treba da se borimo za naša prava. Zar ona prirodno ne trebaju da se podrazumijevaju? Međutim, svjedoci smo diskriminacije i naravno društva koja ne podržavaju ravnopravnost, koja nisu u stanju da podrže politički, ekonomski i društveno da žene dobiju položaj koji zaslužuju prema potencijalima, prema snazi, prema znanju, prema profesionalnosti i svemu onome što one zaista nose. Onda moramo govoriti o jednom društvu koje je zaista u krizi, jer žene čine ogroman dio ovog društva. Žene čine polovinu svjetske populacije. Žene u stvari jesu izvrsno inovativne, vrlo kreativne, vrlo inteligentne, donose vrlo dobre odluke. Žene na kraju su tvoriteljice ovog svijeta, jer nam donose na svijet ono što je najdraže i ono što je najvrijednije na zemlji planeti, a to su novi ljudi. Da. Tako da ništa vrijednije od toga nemamo. Tako da ne vidim zbog čega smo stalno u nekom položaju da govorimo o toj borbi. Ona bi trebala, ravnopravnost bi trebala negdje da se podrazumijeva. To je jedno. A drugo, mi treba da obilježimo ovaj dan. Treba 8. mart, znači treba da se zna da su žene, evo kako sam i rekla, 1857. se pokrenuli, izašle na ulicu tražeći svoja prava, jer žene moraju biti jednako plaćene za poslove koje imaju jednake poslove kao i muškarci. Trebaju da imaju nadoknadu, regularnu nadoknadu za porodiljsko bolovanje. Treba da im se omogući da zaista koriste porodiljsko bolovanje onoliko koliko je to potrebno da jedno dijete podignu, da postane dobar član ovog društva, jer ti prvi dani nakon rođenja su izuzetno važni za djecu, pa ovaj period koji u svijetu već dosta se na tome radi, 3 godine su ključne 3 godine u razvoju i rastu svakog čovjeka, naravno djeteta, jer one su vrlo značajne za naredni psihološki razvoj, što može da nam stvara u stvari zdravije, bolje, naprednije, intelektualno jače buduće generacije. Prema tome, tu su uglavnom žene, majke koje su negdje okrenute vaspitanju i brizi o djetetu, što svakako ne osporava pravo da to bude i otac. Da. Kada govorimo o ravnopravnosti, evo, borimo se za nju, negdje su se neke žene možda izborile, ali je li ona donijela još više obaveza ženama? Jesu li one možda negdje s druge strane postale opterećenije nego prije to? Pa to sigurno jesu. To sigurno jesu, jer pogotovo u našem društvu koje je opterećeno nekom patrijarhalnom kulturom,
žene, od njih se uglavnom očekuje da i pored posla koji imaju osmočasovnog ili sad negdje i duže žene rade, ipak se očekuje da u kući one i dalje održavaju i kuću i obitelj i da oko djece, oko kuhanja, spremanja, oko starijih članova obitelji također one su angažirane i to je nekako najčešće tako da to žena treba da radi. Jesu opterećene, zbog toga se i govori o nekakvoj ravnopravnosti i o tome da muškarci razumiju potrebu da podijeli poslove sa ženama. Na kraju, današnji muškarci nemaju svoje nekadašnje obaveze i nekadašnje poslove koje su imali, jer u arhaičnim društvima muškarci su išli, lovili pa su donosili hranu kući, pa ne znam, oni su bili zaduženi da naprave kuću, pa da ne znam fizičke poslove. I bilo je tad nekako logična ta raspodjela da žena ostane u kući i da radi nešto što je primjerenije njenim fizičkim sposobnostima. Međutim, današnje žene, moram priznati da su pokazale izuzetnu i fizičku snagu i ovaj, ako govorimo evo, o ženama povratnicama, ženama Srebrenice, ne samo Srebrenice, nego i na drugim mjestima gdje je povratak zaživio, moram priznati da su žene pokazale izuzetnu fizičku snagu, energiju, ambicioznost, volju da obnove svoje domove i one su to napravile. Zaista, to sad izgleda, Srebrenica je potpuno promijenila svoje lice zahvaljujući rukama žena koje se vratile tamo. Znamo da je tamo najveći broj žena se vratio bez muškaraca, prema tome one su to zaista same uradile i to je jedan dobar primjer da žene puno toga mogu, samo trebaju da hoće. Da. One to znaju, one imaju tu energiju i imaju dosta kreativnosti da mijenjaju. Sreća. Kada govorimo o našoj zemlji, gdje je zapravo najviše izražena neka diskriminacija, možda u nekom polju, da se više primijeti da žena nema sva prava koja bi trebala da ima? Pa govori se o politici i o manjem broju angažiranih žena na političkim pozicijama, što stvarno može praviti dosta problema u stvari u političkom vođenju zemlji. Ponovo se vraćam na ovo, na neku prirodnu inteligenciju i na mogućnost koje žene imaju da neke stvari vrlo brzo i jednostavno riješe. Ponekad mislim da su vrlo korektne i da žele napredak. Ambicije koje žene imaju i promjene koje one hoće, želja da uči i da mijenja je nekako prirođena ženskom karakteru i mislim da bi zaista trebalo pomoći ženama, ali i obezbijediti im nekakav ravnopravno učešće u političkom svijetu. U svijetu ekonomije mi znamo da čak i žene, domaćice koje najmanje imaju edukacije, vrlo dobro ekonomišu sa minimalnim budžetima koji su danas i one to znaju da naprave ni od čega nešto i da nahrane svoju obitelj. To su opet pokazale žene u ovom ratu da zaista, ako se sjetimo svih onih recepata, ni od čeg nešto, onda stvarno može govoriti o jednoj izuzetnoj inteligenciji i mogućnosti preživljavanja u nevjerovatnim, nemogućim uvjetima. Ako govorimo o društvenim aspektima, onda stvarno mislim da treba, da i tu su ženska prava ugrožena, o seksizmu, o nekakvim, ko će biti primljena posao, ko neće biti primljena posao, kako treba da izgleda žena koja će biti primljena, koliko ona ima godina, da li je udata, hoće li rađati ili neće. Sve se to danas procjenjuje pri prijemu osobe na posao. Što de facto nije primjereno, po meni nije niti logično, ali nije niti dobro za ovo društvo, jer mi ženama trebamo da obezbijedimo mogućnost da stvaraju novo potomstvo, da stvaraju, da bogate ovu državu iz koje, evo, kako vidimo, veliki broj ljudi odlazi i napušta zbog različitih razloga. U suštini, kako god ovo okrenemo, vraćamo se na ono da ako žena nema ili sva prava koja bi trebala da ima, dolazimo do toga da je ugrožena cijela porodica, koja je i osnovno društvo. I društvo, da. Cijelo društvo, jer to je veliki grijeh, u stvari greška u koju i zamka u koju stalno upadamo. Ne razumijem zbog čega, možda kad bi malo istraživali i vidjeli zbog čega to
muškarci i žene nekako ne mogu, zbog čega su jedni sa Venere, a drugi sa Marsa, pa ne mogu da se negdje dogovore. Ali mislim, to je jedan neodvojiv spoj muškarci i žene, znači nešto što je prirodno, potrebno. Pa mislim da taj respekt, tolerancija, ljubav među ljudima zaista treba da nam obezbijedi i ostala prava, a ne da kao što su žene Njujorka izašle na ulicu ili kao što sad čujemo da u raznim gradovima žene de facto izlaze i protestuju tražeći svoja prava. Nije nešto što bi trebalo da bude. Mi kao inteligentno uznapredovalo društvo ne bi smjeli to da dozvolimo i trebali bi da se svi, ne samo žene, nego i muškarci, borimo protiv takve vrste diskriminacije. Evo, Udruženje Snaga žene kontinuirano radi na promociji ženskih prava, između ostalog. Koliko je teško zapravo boriti se za to u ovako teškom vremenu u kojem živimo? Evo, nabrali smo niz problema, a ipak vi se uspijevate nekako izboriti s tim. Pa jeste. Borba je dugotrajna, teška, ali nije nemoguće osvojiti i doći do nekih ciljeva. Treba biti uporan, treba raditi na znanju, treba stalno učiti, treba pokušati odgajati svoju djecu u pravom smjeru, treba pokazati ljubav koju žene imaju i koji zaista mogu da prošire, i sigurno da možete uspjeti. Jer, evo, kao što sam rekla, mnoge žene koje su preživjele različite vrste nasilja, među kojima i seksualno nasilje i silovanje, žene koje su prošle kroz logore, žene koje su izgubile veliki broj svojih članova obitelji, žene koje su izgubile domove, one su uspjele sve to da obnove i nekako da ovo bosansko-hercegovačko društvo ponovo stavi negdje na noge. Mi to moramo priznati, da je ovo postratno društvo u stvari jako naslonjeno na energiju koju žene imaju. Naravno da tražimo da to bude i priznato, jer svjedočim tome da žene zaista jesu napravile ogroman jedan korak u rehabilitaciji, u obnovi, u povratku, u traženju prava, što mora biti priznato i od strane društvene zajednice, političara i svih onih koji donose odluke. Naši gledaoci već i znaju otprilike da vi najviše radite sa ženama koje su žrtve neke ratne torture. E sad, šta njima najviše smeta? Za čim oni pate? Šta ih boli danas najviše? Pa najveći problem u stvari je nepriznat status da jesu preživjele neke od vrsta torture. Čak i ovo što se ne priznaje da je neko ubio nečiju djecu, ili počinitelji koji nisu kažnjeni, a načinili su ratni zločin seksualnog zlostavljanja i silovanja. Mi imamo veliki broj počinitelja koji još uvijek nije procesuiran. Imamo još uvijek, evo, veliki broj počinitelja koji nisu procesuirani zbog ubistava, masovnih ubistava, odvođenja, logora. To je nešto, do duše, mi smo postratno društvo, pa najčešće govorimo o tome. Međutim, i u mirnodopskim uvjetima imamo isto traumatizacije, imamo isto puno kršenja ženskih prava, do kojih žene, evo, trebaju na nekakav način da se dođu ili da se bore. To je ono zbog čega su naše žene nezadovoljne, ali moram priznati da su izrazito zadovoljne ovim kontaktima koje imamo. Izrazito su zadovoljne mehanizmima i modelima rehabilitacije koje primjenjujemo. Izrazito su zadovoljne kontaktima i razumijevanjem koje tim Snaga žene daje u razgovoru s njima. Načinom na koji pristupamo u traženju pravog rješenja za izlazak iz neke konfliktne ili neke situacije koja je prosto zaledila i zatvorila osobe koje su prošle različite vrste torture. I to je ta inovativnost i nekakva razmjena koju imamo u direktnom kontaktu sa korisnicima. Jer ja uvijek kažem da ono što smo naučili i ono što znamo mi profesionalci u Snaga žene, da su nam u mnogo tome pomogli u stvari naše korisnice, naše žene, jer su nas one učile šta njima treba. A mi smo onda dalje učili kako da to realiziramo, kako na najbolji način da im to nekako plasiramo, damo, pomognemo. Ponekad smo se našli zajedno u nekoj kao zamci, pa ne znam, joj, kako ćemo sad izaći iz toga. One su shvatile šta je njihov problem, mi smo shvatile kako doći do rješenja. Da. Vrlo često smo zajednički i dolazili do rješenja, što se pokazalo najkorisnijim, najboljim rješenjem i najdugotrajnijim, odnosno izlječujućim.
Ja ne mogu da ne spomenem i socijalnu zadrugu Zelena mreža koja je izrasla iz vašeg udruženja. Jedna vrlo lijepa priča koja opet pokazuje koliko žene mogu. Tako je. I tako je. Zaista ste se razvile i to je hvale vrijedan projekat. Kakva je situacija danas? Pa jeste. Ponosni smo jako na socijalnu zadrugu Zelena mreža jer je nekako uspjela na jedan neprofitan socijalni način da se ponovo približi problematici koje žene imaju. Evo, kako sam i rekla, taj ekonomski aspekt je vrlo duboko izražen, ali mi smo taj ekonomski aspekt u stvari povezali sa psihosocijalnom problematikom koja je prisutna kod naših žena. I mogu vam reći da je ta veza u početku i nama samim nije bila baš najjasnija kako ćemo ju realizirati. Evo, upravo ovo, kao što sam vam rekla, samo nam se govorilo. Mi smo na našem putu u razmjeni sa ženama pokušali da dođemo do najboljih rješenja. Ono što jeste svakako dobro, to je izuzetno visok nivo povjerenja koji se razvio, razumijevanja u ovoj borbi za zajednička prava i za zajedničku dobrobit. I to je nekako urodilo najboljim plodom, a to je socijalna zadruga Zelena mreža koja evo nekako napreduje sa našim čajevima koji... Postala je brend već. Tako se priča. Hvala. Mi sami ovdje koristimo dosta vaših proizvoda. Super, super. Baš mi je drago i drago mi je to da čujem. Ja sigurno znam i potvrđujem da su sve biljke koje su tu upotrebljene došle naravno i od ruku i sa naše zemlje ovdje, sa zemlje naših žena u većem dijelu Bosne i Hercegovine. Opet govorimo o Srebrenici koja je nekako bila inkubator svega toga, ali još moram spomenuti gradove kao što su Vareš, Modrića, Bijeljina, Mostar, Višegrad, Goražde, ne znam, zaboravit ću sigurno neki Brod, Šamac. Gradove u kojima također establirane su plantaže koje imaju radno-okupacioni i rehabilitativni karakter i mi smo jako ponosni na to što se i kroz stvaranje nekakvog zajedničkog proizvoda žene su se povezale bez obzira na njihovu vjersku, nacionalnu i etničku pripadnost, razumijele su jedna drugu i nekako su zadovoljne kroz proizvodnju nečeg što je otvorilo u stvari njihove traumatske priče, ali je na neki način i našlo mir i zatvorilo ih u smislu da su one razumjele jedna drugu, a da je ovaj rad na zemlji svakako pomogao da se one ispravno rehabilituju i da kroz rad pa evo i ozdrave. I zaista su vrijedne i svaka im čast na ovom što rade. Izuzetno su vrijedne, mogu vam reći da su žene, ja nisam se nadala toliko toj energiji, toliko snazi, toliko dobrom razumijevanju šta nam treba. Čak, evo, to što sam rekla, vrlo inteligentno. Rješenja su mnoga došla i s njihove strane, jer one prosto primjećuju, znaju u radu šta je to što je korisno, šta je to što je dobro, u kom pravcu trebamo ići. Jer naš početni tim koji je počeo da radi na rehabilitaciji je bio psihosocijalni i medicinski. Nismo imali puno znanja niti o agronomiji, niti o ekonomiji. Međutim, te žene imaju svoju neku nezavršenu mini ekonomiju koja je izvrsna i koju treba, kad bi čovjek to sveo na neki znanstveni nivo, našao bi puno oslonca i puno razloga da govori o mini ekonomiji u porodici žene jedna koja... To koliko je značajno, tu se i vidi. Vrlo, vrlo. Na kraju još da vas pitam samo šta je još trenutno aktuelno u udruženju Snaga žene. Vi vrijedno radite tokom cijele godine, a evo realizujete i dosta aktivnosti. Jeste, imamo dosta aktivnosti i na neki način širimo naše polje djelovanja što se tiče radno-okupacionog tretmana. Međutim, jedan vrlo važan segment našeg rada koji je u posljednjih 3 godine nekako sve više se otvara i sve se više vidi, to je rad sa mladim ljudima i rad na prevenciji transgeneracijskog prenosa traume koja je značajno evidentna i vidljiva u BiH društvu. I naravno, društvo koje je opterećeno i koje ima nasljeđe različitih vrsta nasilja, a i ovo današnje društvo koje moramo priznat i ekonomski i politički vrlo kompleksno i vrlo teško za razumjet, stvara puno dilema kod mladih ljudi. Mlade ljude trebamo pokušati usmjeriti u pravom smjeru, trebamo pokušati im pomoći da zdravo odrastu i da se razviju.
da ispravno razmišljaju o nekakvim pojavama koje se evo, u društvu tipa korupcije, nepotizma, krađe, nasilja, da oni stvore ispravne stavove naspram različitih vrsta evo, svega ovoga što sam spomenula i da posebno ako govorimo o stigmi i ratnom seksualnom zlostavljanju mislimo da je jako važno obzirom da je to jedan od najtežih vrsta traumatizacije. Mislim da je jako bitno educirati mlade ljude kako da to prepoznaju, kako da to preveniraju i kako da to u budućem vremenu, ako bi, ne daj Bože, nekad se dogodile ponovno slične situacije, kako da se postave, jer kad govorimo s mladima, mi govorimo znači sa kompletnom, u jednom razredu, na primjer, sa kompletnom populacijom i dječaci i djevojčice su tu. Mi ne znamo u stvari, opet kažem, ne treba da se to dogodi, ali ko je od njih buduća žrtva, a ko je budući počinitelj. Znači, rana prevencija, rana edukacija mladih ljudi na tu temu zaista može napraviti presjek jedan i znatno umanjiti broj takvih slučajeva u budućnosti. A svakako mi i danas imamo kako je trauma, stigma i ožiljak koje žrtve i preživjeli nose, tako je i stigmatizacija ima transgeneracijski prenos. Pa vrlo često ako mi imamo primarne žrtve koje su doživjele neku od vrsta nasilja, danas su i njihove naredne generacije također stigmatizirane zbog te prvotne traume koju su doživjeli roditelji, otac, majka, bilo ko. Prema tome, prevencija stigme, prevencija i destigmatizacija ratnih zločina je jedan od zadataka koji mi trebamo sad da ovaj rješavamo. Jer evo sad, nakon 20-25 godina nakon traumatizacije, mi zaista i treba da radimo, jer je stigma jako vidljiva i primjetna i sve prisutna. Svaka vam čast na svemu što radite. Puno sreće i uspjeha vam želimo, da imate što više lijepih tema, a evo i ove da se smanje što mogu više, evo koliko radite. Uspjeli ste dosta. Evo ima i lijepih zaista i uživamo u plodovima našeg rada, uživamo u čajevima, žene su vrlo ponosne, nekako su dobile visok nivo poštovanja zajednice, samo poštovanja, jer one su vrlo ponosne na ono što su napravile s nama zajedno, jer zaista, kažem, sve uspjehe, pa i neuspjehe, dijelili smo zajedno. Eto, to pokazuje što može snaga žene. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu i na razumijevanju i hvala za poziv baš na današnji dan. Važno. Poštovani gledaoci, gošće otvorenog programa Tuzla danas bila je doktorica Branka Antić-Tauber, predsjednica Udruženja Snaga žene.